radosni praznik blagovijesti koji je i započeo sa riječi Arhangela Gavrila uspjehom njegovim raduj se. I to je time otpočeo novi zavjet sa riječju raduj se. A presveta djeva je na to rekla, evo sluškinje gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. I kao što su ovi divni golubovi simbol mira i ljubavi i smirenja i mudrosti, tako i presveti kao i presveta Bogorodica to da nam bude putokaz u našem životu. I bez tog predavanja Bogu sa rečju, evo sluškinje gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Bez toga ne može se Hristos roditi u dušama našim. Zato, moleći gospoda da nam prosvjetli razum, da ne sumnjamo nego da vjerujemo i da nam odveže jezik ne da pitamo, nego i postavljamo pitanje i da sumnjamo, nego da tim jezikom svojim ispovjedamo i slavoslavimo Krista Boga našega koji na današnji dan začet, njemu slava i hvala u vjekove vjekova. Amen.